11. srpnja 2004. godine jedan je od najznačajnijih dana u životu Borisa Tadića. Toga je dana preuzeo dužnost predsjednika Republike Srbije. Životni je put započeo 1958. godine u Sarajevu, a nastavio u Beogradu gdje je diplomirao psihologiju na Filozofskom fakultetu. Boris Tadić je, čini se, bio predodređen za društvene znanosti jer je odrastao okružen filozofima od kojih mu je najbliži njegov otac Ljubomir Tadić. Sudeći prema političkim uvjerenjima akademika Tadića, nekadašnjeg praksisovca i komunističkog disidenta, a sadašnjeg protivnika američke politike, Haškog suda i beogradskog mondijalizma, mogao je biti razočaran kada mu je sin došao na čelo Srbije. Obiteljski prijatelj Stefan Kapičić smatra pak da je Boris Tadić pravi čovjek na pravom mjestu. I stvarno je čovjek kome se sve veruje i koji naravno dešavaju se neke vrste političkih kompromisa, ali to je čovjek koji je apsolutno predstavnik jedne, da kažem, jednog pravog Beograda, jedne prave, da kažem, Srbije, jedne iskrene Srbije koja je dosta dugo, koja je godinama bila u zapećku od strane, da kažem, neke primitivne, zle, mračne Srbije. Znači nešto što je isplivalo kao jedan zrak svetlosti u situaciji koja je danas. To je nešto znači, za čega apsolutno mladi ljudi mogu da stanu i za nekog koga se stvarno veruje. Pozitivno mišljenje o Tadiću, stranačkom kolegi preko Socijalističke internacionale i Partije europskih socijalista, ima i predsjednik SDP-a Zoran Milanović. Često kad u Hrvatskoj procjenjujemo Borisa Tadića, zaboravljamo da je on srbijanski predsjednik, da nije hrvatski predsjednik, da naši pogledi na situaciju, pogledi na interese naših država nisu identični i ne mogu biti identični i da će vjerojatno i u buduće biti određenih razlika, razmimoilaženja, ali da u njemu i u njegovim najbližim suradnicima, koje osobno vrlo dobro poznam i već duže vrijeme s njima osobno kontaktiram, možemo imati dobre partnere.